Da li ste znali da sada putem Binance Web3 Walleta možete tradovati tokene na Binance-u koji nisu listovani na sam exchange? Da, putem nove funkcije koje Binance omogućio u njihovom Web3 Walletu, to je sada apsolutno moguće, dakle, u samo par koraka. Ono što je prvo potrebno je naravno da se ulogujete na vašu aplikaciju, na vaš nalog. Ukoliko nemate nalog, možete iskoristiti link iz opisa ovoga videa kako bi napravili već danas vaš nalog sa 20% doživotnog popusta na spot trading fee. Dakle, nakon što ste se ulogovali na nalog, idemo u gornjem levom ćošku, kliknut ćemo tu i kliknuti na More Services. Poslije toga biramo Binance Wallet. Dakle, sve se odvija u Binance Web3 Walletu. Nakon što smo došli u naš wallet, a ukoliko nemate wallet, bukvalno će vam biti potrebno par minuta da ga napravite, kliknut ćemo na Trade. Ovdje sada dolazimo kako bi tradovali, dakle, same parove. Cijela funkcija se odvija putem Use Exchange Balance. Dakle, tu ću sada kliknuti i šta to znači? To znači da ću u ovom tradu ili u svim tradovima koristiti balans sa svog spot walleta u Web3 walletu. Dakle, putem svog spot walleta tradujem u Web3 Binance walletu. Ovdje vidimo parove, kao što vidimo izabran je USDT kako bi kupili BNB i biramo koliko želimo. Ja ću ukucati ovdje maksiju, ukucajte koliko vi želite, dakle još jednom, ovo je dakle novac sa vašeg spot walleta. I sada možemo odraditi prost swap. Kao što vidimo ovdje root, dakle sve se odbija preko PancakeSwapa, cijela funkcija, pišu vam informacije, dakle po kom rateu, network fee i tako dalje. Nakon što ste sve to razumjeli, kliknut ćemo prosto na swap. Biće potrebno naravno odobriti, confirm, idemo. I to je to. Evo, dakle, ceo proces je kao što vidimo gotov. Ceo proces je odrađen. Nakon toga kako bi prodao sam BNB, dakle, ovdje ću sada isključiti Use Exchange Balance, zato što trenutno nećemo koristiti balans našeg spot walleta, već našeg Web3 walleta. Dakle, nakon što sam to isključio, zamijenit ću ovdje parove, kliknuti, dakle, na max kako bi prodao sve i u ovom slučaju, dakle, kliknuti na swap kako bi vratio svoj USDT. Idemo na swap, kliknut ćemo na confirm i dakle odraditi swap. Evo, dakle, order je napravljen, uspješno smo dakle prodali naš BNB i ovo je kompletan proces koji je potrebno da uradite kako bi dakle sa vašim spot walletom, odnosno sa balansom vašeg spot walleta tradovali na Binance-u tokene koji nisu oficijalno listovani na Binance-u. Ovo je bio primjer. Posljednji korak koji ćemo pokazati je dakle kako da vratite sada vaše kriptovalute u vaš spot wallet. S obzirom da smo koristili Use Exchange Balance, dakle sa svog spot walleta, automatski smo prebacili naš kripto u naš Web3 wallet. Dakle, ukoliko želimo da vratimo svoje kriptovalute na naš spot wallet, ići ćemo prosto na Assets, kliknuti na Send i izabrat ćemo kriptovalutu koju želimo da pošaljemo. Nakon toga kliknut ću količinu, u ovom slučaju kliknut ću Max i Binance mi automatski daje moju BEP20 adresu koju ovdje unosim i nakon toga prosto kliknut ću Continue. Ovdje ćemo sada odraditi detalje transakcije, dakle provjeriti adrese, količinu i kliknuti prosto na Confirm. I evo, dakle to je to. Vidimo da je sada Web3 Wallet šalje i dakle naši aseti su uspješno poslati na naš spot wallet. Ukoliko vam se ovaj video svidio, možete zapratiti naš kanal za više ovakvog kontenta. Pozdrav!